prijedno što odjavimo ovaj kulturno-zabavni program, zamolit ću magistra Iliju Ačajpa, novog predsjednika Novostranačkog ogranka Matice Hrvatske, da se obrati nadležnim gostima. Nela, dragi gosti, još jednom vas pozdravljam. I prije nego što zatvorimo ovaj skup, pozivam vas na domjenak, odnosno koktel koji je priređen u prostorijama ovoga doma. A isto vremena iskoristio ovaj trenutak da vas pozove na otvorenje galerije i izložbene postave likovnih umjetnika Novog Travnika u Novom Travniku. Pa poslije ovoga, znači na domjenak, a onda u klub Matice Hrvatske. Eto, hvala vam još jednom. Poštovane gospođe i gospodo, dragi članovi Matice Hrvatske, dragi prijatelji Matice Hrvatske, dragi novotravničani, travničani, zeničani, svi dragi ljudi iz Bosne i svi prijatelji hrvatske kulture. Ovo je velik dan za Maticu Hrvatsku. Matica Hrvatska u ovim prostorima dobiva svoj dom i svoje uporište. Ona ima ovdje svoje ljude, a mnogi dobri ljudi u ovom gradu dali su joj krov. To je jako važno. U ovom prostoru izlagat će se slike koje će pokazivati likovni trenutak naše drage Bosne. Ovdje će vam, ako Bog da, doći mnogi prijatelji iz Matice Hrvatske, iz naše Hrvatske i iz svijeta. Ovdje će biti dobro da se i mala djeca uče slikanju, naši učenici, gimnazijalci, a da oni koji su kompetentni da njihovo djelo vrednuju i da potiču talente. Bez talenata nema budućnosti. Onaj narod koji ne potiče talente ne misli o svojoj budućnosti. Osim ove galerije, u ovim prostorijama kriju se i knjige. Mi smo nešto tih knjiga donijeli zahvaljujući dobrim ljudima iz osiguranja Zagreb koji su shvatili da ovaj čas treba, ne čekajući časa, odmah nešto učiniti za vas. Učinit ćemo još i više. Budite privrženi tim knjigama. Slikari, kipari, svi dobro znaju da je likovnost stare Bosne ponos cijele hrvatske kulture. Sve što je ono uklesano na stescima, sve što je zapisano u starim poveljama, iako su ostaci ostataka, još je dovoljno toga da možemo čvrsto stajati na tome i kazati da smo Europa, da smo svoji, da nismo od jučer i da smo o ljepoti, skladu i dobru mislili uvijek. Neka nam živi Matica Hrvatska. Neka žive svi oni koji ju podupiru. Neka Bog plati svima onima koji su znani i neznani učinili da Matica Hrvatska ovdje pusti korijenje i obnovi ono što je još i prije 100 godina bilo ovdje prisutno, jer u ovim okolnim školama, samostanima, u Gučoj Gori, u Kraljevoj Sutjesci, u Zenici, u Travničkoj gimnaziji, bila je uvijek knjiga Matice Hrvatske. Pa neka ih bude, svi nam živjeli. A sada molim našega, hvala gospodinu Sučiću, hvala svima, a molim našega svećenika Zdravka Mandića da nam blagoslovi ove prostorije, da nam budu blagoslovljene i da nam rad bude sretan i valjan. Sve časni i zvuk. Ćemo li unutra? Unutra, unutra. Pošajte zato riječi tjedinu Anđelja Pomara. U ono vrijeme Isus otišao se odavljen dođe u svoj zavičaj, a doprete ga učinu.
I kad on je subota hoće učiti u Crnogoru. I mnogi su ga slušali prenaraženi govora. Odakle je to ome? Kakva mu je mudlost dana? I kakva je to silna djela događaju po njegovim rukama? Nije ovo drvo da je sin Marijin i brat Jakov i Josipov i Juni i Šimu. I nismo mu sretli ovdje među nama. I sablažnjavao se on njega. Riječ je Gospodnja. Gospodin naš stvoritelj svijeta i čudosno ga stvorio svijet i čudosno ga ispunio znakovima svoje moći. On je blagoslovio početelj ljudskog rada. I svi koji se ponizno polažu stvoritelju dobroti, svojim ustrajnom trudom danomice usavršuju djela stvorenja. Toga ponizno zamolimo. Blagoslovljen si Gospodine koji si nam dao zakon rada da radeći duhom i rukama postanemo savršitelji stvorenoga svijeta. Blagoslovljen si Gospodine koji si htio da tvoj sin postavši radi nas čovjekom ponizno obavlja cesarski za nas. Blagoslovljen si Gospodine koji si jarem našeg rada po Kristu učinio ugodnim a vreme lakim. Blagoslovljen si Gospodine koji nas svojom previdnošću potičeš da svojim radom težimo stvarati vrhunska djela. Blagoslovljen si Gospodine koji rado prima žrtvu našega rada i uračunavaš je u pokoru da bude braći na veselju, a siromašnjima na pomoć. Blagoslovljen si Gospodine što se dostaviš kruh i vino plod našega rada uzicati im na dostojanstvo te uvaristije. Bože, ti po svojoj pravednosti ne kratiš svoje obilni blagoslov. Nijedno ljudsko djelatnosti, ni djelatno, ni duhovno. Podaj da ljudi u ovim prostorijama, rješavajući pitanja, razmišljaju što je zamršeno, a od pomoć tvoje zaštite dođu do sretnih rješenja te ih glatko provedu po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Viktore, bolji su jedni. Ima kao jedan čovjek, kada se stavio se bio i se ne Dobro tvoru Matice Hrvatske ćemo dati onda jednu knjigu koju će se potpisati predsjednik. E, nek ima za uspomenu. Može. Ovo je od mene, neka sreća rada. Tako. I bilo nam je šedlako slova ovdje ovdje poslovija. Ja sam i tada bilo to društvo, ali svoja parčavna situacija tu. I što je druga? Ja se pričao. I opet naše Hrvatsko društvo, ovo treba da ne dođu pomoć komu. Ja sam Ato, Hrvatsko i katoličko društvo. I vago će biti što treba u Hrvatsko i katoličko narod. A partizani ne mogu nikad ništa dobiti. Imao je to. I zapišite na HTV-u. Evo, još jedan put, čestitam. Hvala lijepo. Uzmi ovo, čekaj, gdje je ovaj? Riznić, ovo je to što je zvoli. Dobro, gospodina Čajka. Zajte poslikamo isto. Ja, Perdo, jesi ti izorganizirao da ja idem